sveti Ivan Evanđelist. Danas se u katoličkom kalendaru spominjemo Isusova učenika, najmlađeg od 12 apostola, pisca 4. evanđelja, otkrivenja i triju poslanica. Sveti Ivan apostol i evanđelist rođen je u 1. stoljeću. Bio je sin Zebedeja i svete Salome, galilejski ribar i brat apostola Jakova Starijeg. Za Ivana u evanđelju stoji da je odano ljubio Isusa i da je jednako tako od Isusa bio ljubljen. Kao učenik Ivana Krstitelja, prvi je s Andrijom pošao za Kristom. Bio je prisutan u mnogim važnim događajima u Isusovom životu, među njima i uskrsnuću Jairove kćeri, preobraženju i Getsemanskoj agoniji. Najveću je hrabrost pokazao kada je jedini od apostola s Marijom i drugim ženama nazočio Isusovoj smrti na križu. Tada mu je Isus povjerio da se brine za njegovu majku. Ivan je prvi dotrčao do Isusovog groba. Nakon Kristova uskrsnuća i uzasašća na nebo, našao se u više navrata u povlaštenoj situaciji uz Petra, kao kod izlječenja čovjeka hroma od rođenja pred hramskim vratima ili kod dijeljenja sakramenata potvrde u Samariji. Jedan od stupova crkve nakon Marijine smrti putovao je Judejom i propovjedao, a potom je otputovao u Malu Aziju i tamo osnovao 7 crkava. Poslije se nastanio u Efezu, gdje je za vrijeme cara Domicijana mučen i prognan na otok Patmos. Obično je prikazivan u simbol orla, znak uzvišena nadahnuća. Ivanovo evanđelje napisano je prije svega za kršćane koji su potegli iz poganstva, a on u njima želi utvrditi vjeru u mesijanstvo i božanstvo Isusa Krista. Ivan ne opisuje samo gole činjenice, već upozorava i na njihovu dubinsku uvjetovanost. Njegove poslanice mogu se nazvati poslanicama ljubavi, jer se u njima 31 puta spominje glagol ljubiti, a 21 put imenica ljubav. U njima je dao i najljepšu definiciju Boga. Bog je ljubav. Sveti Ivan apostol zaštitnik je teologa i pisaca, knjižničara, izdavača knjiga, te mnogih biskupija i župa u raznim dijelovima svijeta.
što me